I pozdrav svima, dobrodošli u moj novi klip. Danas ću vam pokazati kako možete da hakujete subscribere. Prvo morate instalirati Aptoid. Ovako ćete to instalirati, idete ovdje, idete u Chrome i kucate Aptoid i naprijed. I ovdje samo uđete u ovo Aptoid prvo. Čekajte da vam se otvori. I samo dole ovdje vam piše Install Aptoid. I stisnete. Ajde. Tu stisnete i onda vam to preuzima. Ali ja to neću. To se preuzeo. Nema veze, idete ostaviti. To kad vam se skinulo, uđete ovdje, otvorite Aptoid, tu kucate get subscribe for YouTube. I ovdje izađe ovo. Tu instalirate i kad vam se instalira vi uđete. Ovdje vam piše get million subscribe i ovdje će vam se ovako nešto pojaviti. I idete, na primjer ovdje uđete u promote. Tu kako je čita i to je vaš nalog. I uđete u earn coins i sakupljate gore novčiće kako koji kanal subscribe-ujete. Dobijate novčiće i odete u promot i ovdje piše na primjer koliko 1 subscribe 12 coinsa, 5 subscribe imate ovdje 60 coinsa. Ja nam piše 60 coinsa i kliknete yes. I sad ovo su pravi subscriberi. Sad čekate, ljudi se prijavljuju na vaš kanal, na primjer subscribe-ujete ovo i tako redom i vidite sad ima 304 coinsa. Idete dalje. Tako sve, ja imam 312 coinsa i stavio sam da čekam dok mi se 5 ljudi subscribe-uju i koliko imam, sad imam trenutno 72 subscribe-a. To je taj hack i ovdje uđete. Evo 71 subscribe i pod kanal Kerim Full ima 128 subscribera, pomoćite mu do 200. To je bilo to što se tiče ovog klika, nadam se da vam se svidio, ako jeste obavezno nastavite like, share i subscribe i se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!